Dakle, donijeli smo 5 zaključaka, od njih 3 jednoglasno. Ono što je možda javnosti najzanimljivije, dotaknuli smo se upravljanja samom INOM i toga i definiranja toga što bi bio posebni interes Republike Hrvatske u INI, posebno s obzirom na ove okolnosti da strateški partner ima upravljačka prava i da upravlja s INOM, a ono politički što je možda najznačajnije za javnost i najzanimljivije, jasno smo zaključili na temelju saslušanja koja smo obavili da se Sisačka rafinerija nije mogla ugasiti bez znanja vrha vlade samog Andreja Plenkovića koji je dao blagoslov i zeleno svjetlo za to i za preusmjeravanje hrvatske nafte prema Mađarskoj. Isto tako da ova krađa u INI epskih razmjera, milijarde kuna, se nije mogla dogoditi, to su rekli svjedoci bez znanja, dakle, vrha INE i vrha MOL-a, i pozvali smo nadležne institucije, dakle, i USKOK, i DORH, i Poreznu upravu, da ispitaju sve ljude koji su sjedili u upravljačkim tijelima INE, dakle, i da se ispita ko je sve bio upoznat sa ovom operacijom, jer znamo da je tu poveznica i sa ovom plinarom Istočna Slavonija s gospodinom Tomislavom Čuljkom, sa HDZ-om, dakle, to sve treba istražiti. I zaštitili smo, stali smo u zaštitu zviždača, dakle Vesne Balenović i Predraga Sekulića, donijeli smo zaključak u kojem jasno zaključujemo da niti Republika Hrvatska, a niti INA nisu adekvatno stali u zaštitu zviždača koji su upozoravali na korupciju i na izdaju nacionalnih interesa u INA. USKOK i DORH će biti na odbor za pravosuđe donio odluku, dakle, da se pozove Zlata Hrvoj Šipek i Vanja Marušić, ali svi znamo da Zlata Hrvoj Šipek dolazi kada dobije zeleno svjetlo iz vlade. Danas su HDZ-ovi zastupnici digli ruke, što znamo, što nam govori zapravo da je Andrej Plenković dao dopuštenje da ona dođe, jer ona je praktički postala, ja ne znam, možda žena ima i člansku iskaznicu HDZ-a, to bi trebalo provjeriti s obzirom kako se ponaša. Malo spetite za vašu reakciju oko Banožića na APN. Nije li malo licemjerno komentirati tako Banožića, obzirom da je i Božo Petar, kad je bio i predsjednik Sabora, također koristio APN pa izgradio? Pa ja ne znam jeste li bili jučer kada sam davao tu izjavu ili samo komentiram ono što jedan medij, to je Marko Špoljar, dakle novinar s kojim sam ja u korektnim odnosima, ali već ga vidim kako se podmuklo smije dok piše ovaj taj članak, govori da sam ja optužio Banožića zbog istog razloga kao što je i gospodin Petrov uzeo APN kredit. Ne, ja sam jučer u izjavi jasno rekao da se APN kredit može dobiti za prvu nekretninu, zašto je Božo Petrov uzeo, dakle, za izgradnju, bio je podstanar, za izgradnju prve nekretnine, a ministar Banožić, koliko sam ja čitao, ima nekretninu od 82 kvadrata. To je nekretnina veća od one u kojoj ja živim i u kojoj živi većina građana Hrvatske. Meni je apsolutno nedopustivo, ako imate nekretninu, da uzimate poticaj za gradnju veće nekretnine. Ja sam o tom govorio, to nema veze sa slučajem Bože Petrova, koji je kao podstanar, liječnik, doktor znanosti, psihijatar, dobio APN-ov kredit, a u isto vrijeme se obratio Povjerenstvu za sprječavanje sukoba interesa i pitao ih može li uzeti u banci liječnički kredit od 2,5% kamate koji imaju svi liječnici, rekli su mu da ne može jer je na funkciji. Dakle, ne može uzeti liječnički kredit, ne može uzeti APN koji mogu svi uzeti hrvatski građani za gradnju prve nekretnine. Dakle, dvije apsolutno nespojive situacije, ali ti napadi na MOST meni samo svjedoče da ovo što radim i kroz Antikorupcijsko vijeće, što radimo ovdje, je dobar smjer. Ovako, znate što ću vam reći, mislim da bi bilo bolje, dakle, da se to ne uzima, jer vas onda uvijek prati to da ste nešto, iako je to državna potpora koju mogu dobiti svi, da vas se zbog toga proziva. Dakle, to je ista situacija, ne znam, čekaš u redu pa si kao dužnosnik imaš neku privilegiju pa će te neko zvati, ja sam imao takve situacije, ajde ti preko reda, ne možeš, dakle, moraš sebi kao dužnosnik neke stvari uskratiti, možda na koje imaš, ne samo ovo gdje ideš preko reda, nego i na koje imaš pravo. Imali smo ovaj slučaj stipendija, dakle, gdje imamo Milanovićevog sina koji je vrhunski sportaš. Jedan dio, evo kad mi smo u klubu o tome raspravili, jedan će dio zastupnika reći pa zašto dečko ako je vrhunski sportaš ne bi imao stipendiju, zašto bi on bio uskraćen što je njegov otac predsjednik. A opet netko će reći, ali
Zašto on ima toliko djece, zašto bi on, ako je već sin predsjednika, ako ima sve beneficije, ima plaću, zašto bi to imao? To je pitanje, dakle, koje trebamo zakonski urediti, ali svakako je bolje za političare, dakle, ako mogu bez ikakvih državnih potpora odraditi bilo što, koliko god to bilo zakonito, mislim da je bolje za njih same, jer će im se onda, evo, ako ući repovi, prozivat će ih se godinama zbog toga.